Moje ime je Zlatko Ravlić. Evo, drago mi što ste došli da vam predstavim svoju uzgajivačnicu njemačkih ovčara Pannonian-Z. Bavim se ovim hobijem, možem reći, aktivno od 80-ih godina, a prve izložbe koje sam posjetio i gdje sam se praktično zaljubio u tu pasminu su bile 75. godine. Zašto njemački ovčar? Ja i ostale pse, mislim, volim općenito životinje, ali njemački ovčar je nešto za mene bilo posebno. Anatomija tog psa, građa, asocirao me još u djetinjstvu na vuka i to je bilo ono nešto dok sam bio mali, tako psa bi volio imati. Tako poslije te izložbe par godina nabavio sam si jednog kvalitetnog psa, to je bilo su 80. godine. Nabavio sam psa Quanta Selectala. Ova slika koju sada vidite ovdje, to je taj pas o kojem sam vam pričao, Quanta von Selectal. Pas u ono vrijeme jako interesantne krvne linije, dolazi preko psa paše Lektala. Ovu sliku što vidimo ovdje, to je slika od Tysona koji je 2012. godine postao svjetski prvak u svojoj klasi 12 do 18 mjeseci u Ulu. Snimljena na dan posle dodjele titule. Eto, sa pekarom ponosan sam bio jako na njega. Sada što vidimo, to su ispusti za moje pse koji su inače zatvoreni, kao što ste vidjeli, pojedinačno u boksovima. Svaki pas ima svoj boks. Omogućavam im slobodno kretanje gdje oni razvijaju kondiciju, praktično se gone jedan s drugim i izazivaju na pokret. Unutra ukupno imamo ovako 12 ispusta, paralelno oni sve vrijeme rade i negdje 2-2,5 sata svaki dan provode u tim ispustima. To im apsolutno dobro dođe. Uspjeh koji na izložbama radimo i koje uspijamo, mislim, praktično da plasiramo pse, čini tim koji sam okružen i koji zajedno sa mnom dijele sve radosti kroz takmičenja, putuju sa mnom. Ja bez njih ne bi mogao ništa napraviti. Ukupno imam 12 do 15 ljudi, ovisno kako u kojem momentu. Broj pasa koji sam uzgojio od nekih 90-ih godina je, ja ću reći, neki okvir iznad 300-tinjak štenaca sigurno. Od toga jako puno dobro plasiranih pasa na svjetskim izložbama. Znači, kad pričamo o svjetskoj izložbi, pričamo o Zigeru. 1994. godine napravio sam veliki uspjeh sa psom, 93. sa Unixom Kapelleberg. S njim sam i počeo sa tim psom, kupio sam ga u Austriji, počeo sam uzgoj, nabavio sam jednu kuju koja je bila stvarno za mene matica koju sam želio i napravio sam jedno vrhunsko leglo sa slovom A. To je bilo prvo moje leglo. Rex je bio pas velikog formata, napravio je rezultat na svjetskoj izložbi 8. mjesto i jako puno pobjeda na nacionalnim ovim izložbama, na specijalkama u Hrvatskoj, Mađarskoj, praktično na prostorima ex-Jugoslavije. Veliki broj pasa uz Arexa završilo je svoje utočište zadnje u zemljama svijeta, Amerika, Meksiko, Argentina, Kuvajt, Tajvan, evropske zemlje, Italija, Engleska, znači praktično diljem svijeta su, svi žele, oni koji si mogu priuštiti najboljeg psa. Oni koji ispune uvjete i našu želju 4-5 godina, poslije toga traže nove pozicije za nova parenja i ja ih ustupam negdje dalje. Uz Arexa svakako velike uspjehe napravili su njegov otac Unix. Poslije Arexa imao sam Hondu Pannonian-Z, kuju sa svjetskim rezultatom 7. na svijetu. Poslije Honde došla je najveća sreća, to je prvi puta u povijesti da je neko van Njemačke, tko nije vlasnik i nije uzgajivač njemačkih ovčara, napravio rezultat da je dobio svjetskog prvaka. To se nama posrećilo i mom timu, veliku radost smo dijelili s tim, nismo mogli da vjerujemo, ali nakon toga došao je njegov sin Hondo ove godine koji također je napravio 8. mjesto na svijetu i
još mnogi drugi. Svakog uzgajivača raduje mala pobjeda na jednoj od malih nacionalnih izložbi. Nagrada za životno djelo je nešto što je želja svakog čovjeka i ja nisam mogao baš vjerovati da će to biti dodijeljeno meni, čujte. Obično ide pred zalazak karijere više godina, da to bude praktično neki oproštaj, da se ispoštuje nečiji rad i ovako. Ja još uvijek smatram da ću napredovati, da ću raditi dalje rezultate, a za mene sad u ovom trenutku to je veliki izazov da nastavljam dalje i da to opravdam, tu nagradu koju sam dobio.